ove izjave novinarke i predsjednice udruženja novinara Vojvodine Ane Lalić i ovog Dinka Gruhonjića, u jednom i drugom slučaju se radi o klasičnom govoru mržnje i mislim da nadležni državni organi u budući o tome trebaju da povedu ozbiljno račun. Koji je, da podsjetim, jedan ironičan način sebe povezao sa i svoje ime sa bivšim upravnikom logora Jasenovac i Stara Gradišta, što je stvarno izuzetno uvredljivo za srpski narod. Imam jedan utisak da Srbija ne vodi dovoljno računa i pušta da se takve stvari razvijaju. To nam se svaki put na neki način kao državi i kao narodu obilo o glavu.